Stigla je. Pa evo gledam u nju. Znamo da je ostavinska rasprava za koji dan. I ja sam došla po svoje. I mislim da je okej da barem sad nešto dobijem. Vi ste jedina advokatica koja tu živi. Samo želim da me se službeno uključi u ostavinsku raspravu. A niste priznati. Pa sad ću biti. Kako se zove Amala? Koja mala? Ova nova za šanku. Maja se zove. Maji su najluči. Bez tebe je prazan život cijeli. Ti si kao neki mačo, ha? Bez tebe potpuno pust je dom. Liko, mater, Ivane, opet puca. Ne mogu živjeti ja. Koju ova dijagnozu ima? E, ovo je biznis. Posadiš želeno, a ubereš bilo. Ja ću prijaviti policiji kad ti ništa ne činiš. Šta ti zapravo hoćeš? Naravno bi pobjegla na neki pusti otok. Na otoku si već. Ne možeš otići ni da hoće. Bez tebe ne mogu živjeti ja. Ja sam ti rekla da se makneš! Ja sam jutro htjela pobjeći s tobom, a sad hoću pobjeći glavom bez obzira odavde. Smrt fašizmu i živjela Gospe! Ne mogu živjeti ja.